2 u 1. Emisija 2 u 1 ide dalje. Tako je, ovo što upravo počinje je pjesma Otkrivam još jednu laž Dalibora Hercega. A zašto ovu pjesmu puštam? Naime, eto, za danas je dogovoreno jedno telefonsko gostovanje, takozvani foner, kako mi to volimo reći. I to upravo na liniji bi trebali imati izvođača ove pjesme, mladog i talentiranog glazbenika iz susjednog Karlovca, Dalibor Herceg. Na liniji nadam se da je. Halo, čujemo li se? Čujemo se. Dobar dan, dobrodošli u eter Radio Slunja. Evo i hvala vama što ste me pozvali u vašu emisiju. Evo pa dobro, ipak su to dobro susjedski odnosi, ipak ste vi tu glazbenik iz nam susjednog i prijateljskog Karlovca. Da, jesam. Barem ovako. Pa da, evo, razlog zbog kojeg sad mi ovdje razgovaramo je zapravo promocija vašeg novog singla. Tako je, to je pjesma Otkrivam još jednu laž koju evo, možete čuti u podlozi, ja mislim. Točno. Ko je napisao pjesmu u glazbi i tako? Nešto nam malo recite o toj pjesmi. Pjesma Otkrivam još jednu laž je zapravo pjesma koju sam napisao ja sam što se tiče glazbe, što se tiče glazbene produkcije, a tekst je napisao Giovanni Jakovac. Ta pjesma također je i najavila to jest nije najavila, već je tu zajedno sa mojim albumom Programiran da budem tvoj, koji je izišao ovaj mjesec, početkom ovog mjeseca. Može se kupiti u svim prodavaonicama, tako? Da, to je zanimljivo. Sa mojim albumom može se kupiti online, obzirom da je album objavila američka diskografska kuća Perlitzka Records, pa se može kupiti preko Amazona. A možete više detalja potražiti na mojoj web stranici službenoj daliborherceg.com.hr. Pa evo, za sve one koji nisu upoznali lik i djelo Dalibora Hercega, malo nešto o svojoj karijeri, kad ste počeli s glazbom, kako ste došli do toga da se bavite, da budete pjevač? Da, pa ja se zapravo bavim glazbom jako dugo. Ja sam zapravo završio muzičku školu u Karlovcu, upravo osnovnu pa srednju, upisao muzičku akademiju i to završio, a paralelno onda dok sam bio na muzičkoj akademiji sam se počeo zanimati za glazbenu produkciju. No međutim, eto, zadnje godinu i pol tek se onako aktivnije bavim zapravo baš pjevanjem i nekako gradim tu svoju pjevačku karijeru. Eto, odlično. Nadam se da ćete imati puno uspjeha u svojoj daljnjoj karijeri. Dobro, hvala vam puno. Eto, Jel ima nekakav koncert? Evo, ja sam to htjela sad pitat. Baš ovdje u Karlovačkoj županiji gdje vas naši slušatelji mogu čuti i vidjeti? Pa sad je trenutno, zadnje gdje sam nastupio u Karlovcu je zapravo bio festival Vaga, koji je bio sa pjesmom Kapi kiše. Evo sad trenutno spremam još neke festivale tijekom ove godine, pa ćemo vidjeti. Vjerojatno će preko ljeta biti više svirki, a o svemu tome ću vas obavijestiti ako će biti negdje i bliže. Odlično. Eto, to je upravo i bilo moje sljedeće pitanje, dakle, planovi za sezonu, ljeto, za ove toplije dane, čim nam snijeg spadne? Da, ovaj snijeg nikako da ode. Ovako, sad smo trenutno na jednoj maloj radijskoj turneji, ovo je, ja mislim, već neki 10. radio u prošlih nekakvih tjedan dana, stalno neke intervjue, promoviramo ovu pjesmu i ovaj album, a nakon te radijske turneje idemo dalje. Pa ćemo vidjeti što će biti sa nastupima i sa svim popratnim aktivnostima. A što je sa spotom za ovu pjesmu? Da li je to snimljeno ili se možda snima ili je u planu? Spot je u planu definitivno, sad želimo prvo vidjeti kako će pjesma zaživjeti na radiju. Trenutno postoji jedan aktualni spot upravo za ovu pjesmu sa Vage, za pjesmu Kapi kiše i dosta, evo, mogu reći, se često pušta na naše lokalne, barem televizije, ali pome i na nacionalnoj. Nas se uvatiti i na snimci povremeno. Odlično, ništa, mi Daliboru Hercegu želimo puno sreće u danjem radu i da će, eto, nadam se da ćemo dobivati još vaših novih singlova i da će karijera krenuti naprijed. Daniela, imaš ti još kako pitanje za našeg telefonskog gosta? Evo, ja se zahvaljujem što nam se danas javio u današnju emisiju. Nadam se to da vam nije ipak naporno ovo sve, rekli ste ovo je 10. već radio, ali tako to mora biti, mora se promovirati i pjesma izvođač. Naravno, to je zapravo veliko zadovoljstvo što imam tu priliku da se mogu predstaviti radijskoj publici. Hvala vam lijepo za ovaj razgovor. Još sam ja samo htjela jedno pitanje pitati, da li pada snijeg i u Karlovcu? Naravno da pada. Znači lopatanje i u Karlovcu. Dobro. Dobro. Hvala lijepa na ovom razgovoru i eto, još jedan put puno uspjeha. Hvala vama na gostovanju u vašoj emisiji. Hvala. Lijepi pozdrav. Bog.
Ništa, Daniela, mislim bio da je bi to bio... Dalibor Herceg, još uvijek u podlozi Tako je, slušamo tu hoćemo pjesmu. poslušati cijelu pjesmu. Može, Ajmo, naravno. da, kada je već Dalibor bio kao foner. To je tako ponovo se kaže foner. Foner. 2 u 1. A nakon ove pjesme nastavljamo dalje sa 2 u 1. Još uvijek pored sebe te poželim, no u mislima ostaje tek nemir. Želja da te još jednom pobjedim i žudnja da te poljubim. Pred san šapuću mi tvoje oči, da sam još uvijek tvoj. Iako znam da smo stranci u noći, ostaješ zauvijek u srcu mom. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Kišno jutro ulazi u moje zjenice, za tvoj pjeć smišljam nove isprike. I eto već je zora, a ja spreman za novi san. Ostaju neizgovorene riječi na usnama, neostvarene želje u kasnim satima. Želio sam ti sinoć barem čuti glas, ali ti više nisi dio nas. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Ugašena su svjetla i nastao je mrak. Spustila se magla, otkrivam još jednu laž. Počela je kiša, to je naš kraj. U tvojim očima ne vidim više onaj stari sjaj. Otkrivam još jednu laž Dalibora Hercega je ono što ste upravo slušali. 2 u 1.